Pozdrav Čedomir, dobrodošli u novi video, sama Vuk Ristera na Vicostein kanalu. U današnjem video sam tu sa mojim imenjakom Vukom. Gde me nađe ovako ili? Najjače. Znači dva Vuka, Vuk na kvadrat, ajde. Kao što ste vidjeli na našem video klipa, u današnjem video tema je Jonathan Galindo plavi kit koliko... Po koji put više? Bukvalno. Znači, mi smo ga rešili, ubili smo ga, ali klinci šta najviše traže? Ne, to je nevjerovatno, znači koliko god taj stran da ispala. Vicostein, kada će Galindo klip, zabavno kako ga zedaš, bla bla bla. Ljudi, evo ga Galindo klip, iako, eto, ne snimam zbog sebe, nego zbog vas, mene smara Galindo kao Galindo, zato što sam ga rešio odavno. Samo Galindo, Galindo, a? Uraj deb. Što da radim? Jel, stvarno ste pretarali s tim Galindo, snimaj klip, jel tu Galindo, jel to neki pravi ili fake, stvarno ono... Ljudi, svi su fake, bez panike, pravi zatvore, pravi se milion videa tome, tako da pogledajte ako niste. Sve svemu ljudi, evo tu smo na mom Instagramu, kao što vidite, Vicostein, imam 43 objave, ako me ne pratite, zapratite me, odgovaram svima na poruke. Znači, uskoro ide jako dobar giveaway, zapratite me obavezno tamo, rokama do tih 10.000 i dosta vas će moći dobiti poklone, odnosno giftove, tako da zapratite me Vicostein i to je to. Ako imate bilo kako pitanje, pošaljite mi. Kao što možete da vidite, imam 8.000 pratilaca, još malo se bližimo 10.000, gledaj Vuče, ja sad kliknem na 8.000 pratilaca, znaš? Dobro. A ovo zahtjev za praćenje 333. Stvarno. Oj, demoni, Jonathan Galindo. Demoni. Čuo da pričaš o njemu i poslao ti pratilac se vrati. Moguće, ali... Ne, ja ti ozbiljno kažem. 333. Što nije 666? Što nije 666? Ne, kao 333, to je demonski znak. Broj. 666 je demonski broj. Ne, i 333, to je stvarno, da. E, kad je Miroljub Petrović rekao da demone, odnosno, ako niste gledali, pogledajte, kako Miroljub kaže, nazovite 555333. 555333. Ljudi, znači ovo je malo jezivo, znači ovo niste ne vidjeli. Ne, mi danas smo kad smo gledali bilo oko 100, možda i manje. Da, znači za 3 sata je poraslo na 230. Stavit ću na javan profil kad dođem do 10k iz nekih mojih razloga, nebitno. Ulazimo u zahtjeve za praćenje. I tu sigurno imam nekoliko Galinda, ali neću gledamo njih, nego gledamo ljude koji me već prate. Odemo na pretraživač, znači ovo su Galinde koji, Jonathan Galindi, koji mene prate. Najjače. Evo svemu ljudi, ako odemo u pretraživač i ukucamo Jonathan Galindo je plavi kit. Evo, Jonathan, gledaj koliko izlazi. Pogledajte vi koliko ih je. Jonathan Galindo je opsednut. Buk za to. Pliko niko. Ja sam mislim ima jedna red za mogu. Imam više Jonathana nego mi profila. Lažeš, pravio si lažne naloge da bi sebe zapratio i bi došao 10.000. Otkrio sam ga ljudi, znači sad znamo o čemu se ovdje radi. Ljudi, a pogledajte, nije realno neko. Imam više Jonathana koji me prati nego što ti follower imaš. Na Instagram. Reši ti ću, brate. Ljudi, što se tiče neće tog Galinda, to je... Taj Galindo, ne znam zašto se dalje tripujete oko toga, kad znate da ta priča je završena, da postoji policija, da postoji cyber kriminal koji to odrešava. Evo! Našli bi mu IP adresu, bukvalno kad bi neko od vas pretio bilo kome, našli bi ga za 2 minuta i otišli bi zatvor isti sekunde, tako da ne znam što se... Evo, ti uđi bilo ko, znači sad listamo, klikni ako bilo kog dim da li nam posto poruke, na bilo koga, na to si kliknao. Jonathan Galindo, to je neki što mene prati, znaš da sam ja nego on nije. Prvi lik koji mi nije poslao poruku. Ima 666 na kraju. Jonathan Galindo mi nije poslao poruku. Ljudi, ovo se ne dešava. Ajde, idemo na drugog, idemo na drugog. Ostavi sigurno, sve joj izabere koga ćeš. Znate, realno, ove. Evo, ovi dole kao da jeste. Ma, ja si li za igru? Napiši jesam, let's play a game. Ma neću, taj vjerojatno spava, kider od 20 godina. 12 godina? Od 2 godina. Kider od 12 godina, ne. 11, ajde. Znači pogledajte, staje jednu ovu. Nijem ko to lajkuje jebati. Pa sigurno ovo je, to je taj, pa sigurno to je taj kidera. Imaš li uđe oko na Jonathan Galindo? Jel ti on poslao poruku? Pa to je taj isti. Ne, nije to taj isti. Lajkao sam sebi, kako nije isto? Jeste. Naaa, isti. Dobro, uđi bilo kog drugog, njima dala ne poslao poruku. Čekaj, evo, stani. Ajde, ovo je. Kako piše, wanna play a game? Znači. Wanna play a game, I'm totally not fake, I'm gonna rape you. Nije fake, nije fake. Napisao mi da li želiš da igraš igru, znači 19. jula, pre... I da uopšte nije fake. Znači pre 20 godina mi to poslao. Posle mi napisao, a totally not fake, kao ja totalno nisam lažan, a lažnjak na maks. Znači ono ne postoji veće lažnjak, znači. Bukvalno. I napisao je, I'm gonna rape you, što znači ja ću tebe silovati. Mozak. Zašto, kako to može dete da piše, meni to nikad neće biti jasno. Bukvalno, on prevodio se. Najjače. prekidam ovaj njegov klip. Hoćemo mi napišete u komentarima, u njegovim komentarima zbog čega se vi iskreno plašite Jonathana. Jer me baš zanima i mene baš zanima zbog čega je to. Šta je tu kad je već čovjek ne znam koliko puta snimio klip, ima 20 klipova što se tiče Galinde i još drugi tiktokeri i youtuberi i vi se i dalje pričate o tome kako je Jonathan opasan, a to je kidara jedna mala ono nevjerovatna tako da... Bukvalno. Vi ćeš nam fanpage, predlažimo za vas. Uuu, koliko mojih fanpage-eva. Vukov prozor. Vukov prozor? Ili ima slika mog prozora? E, misli na mene, brate. Misli na tebe, a? Uskoro video sa fanpage-evima, jako će biti zanimljiv, tako da pratite fanpage-eve i najbolje slike radite i uskoro ide video s vama. Ajde, uzmi još jednog, eto, da vidimo da li još jedan. Hoće prvog duzu. Prvog, ajde imamo možda. Do you wanna play a game? Kliknemo, prati samo im dvoje. Prati mene i Kseniju neku, Boratić. Poruka? Nema. Opa! E, ali većina... Opa, he's not totally fake. Tako bi rekao. Da, da. Većina mi pošalje poruku, ne znam zašto me ovi nisu poslali, ali dobro. Usrali su, razumete, rešili smo ih sve. Tako da, ako Galindo pošalje poruku, šta treba da radim? Vrate, nek prijeve roditeljima. Naaaaač! Ljudi, nemojte naravno prijaviti roditeljima, nego što da radite. Ovo je čisto, ne govorimo, nego obrišite poruku ili bukvalno zanemarite, ono, bukvalno nek idu spam odmah, kao ono, kad i na Gmailu kad idu spam, tako... Reportajte i blokirajte i to je to. To je to, nemoj da se plašite, evo, ako vam se javi pravi Jonathan Galindo, meni se lično javite, ja ću da vas branim. Eto, to je to ljudi, znači, znam da nije neki specijalan video, ali zanimljiv je, zabavili smo se. Hteli smo zajedno snimati nešto, čisto da se oglasimo povodom te teme. Da, zabavili, pa se tražili ste dosta u komentarima video. Rešili smo Jonathana Galindera. Jednu stvar bi vas zamolio. Dosta vas pogleda Jonathan Galindo klipove, a ostale moje klipove ne pogleda, ali stvarno se trudim i jako su smiješno. A mnogo su bolji nego Jonathan Galindo. Ja razumijem da naslov video možda nije zanimljiv lično tebi što gledaš, ali pogledaj video pa onda odluči dalje zanimljiv ili ne. Sam kontent sam po sebi je 5 puta bolje, tako da. Tako da, to je to, eto, hvala svima koji budu me poslušali, pogledali moje prošle video, stvarno će mi značiti. Ako se niste subscribe-ali, ostavite subscribe, idemo do tih 30.000, znači lagano. Ovdje ostavi moje. Ako već gledate ovaj video, možda već imam 30.000, tako da hvala svima koji ste subscribe-ali, svaki subscribe mi znači. To je to od ovog videa, mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada imate ogroman pozdrav od mene. Ćao. Pozdrav Čuberi, dobrodošli na ovaj video, sama Vuk, vi ste na Vicostein kanalu. Ja sam navikao tako na taj uvod, majke moje, šta? Ne znam, da baš je nekako onako inovativno, onako dobrodošli Čuberi, ovdje je Vicostein community, sve to nekako spojeno. Dobro, idemo sad pati. Velik pozdrav za Čedu montažera. Može, krećemo. Pozdrav Čuberi, dobrodošli na ovaj video. Ne mogu da ga ispucam, tako za te. Jebeni Galindo. Mogu da kažem uvodu s tebe nikakav problem. Ne može. Najjače. Mislim... Podrđi me! Dobrodošli u novi video, s vama Vuk Ristera na Vicostein kanalu. U današnjem videu sam tu sa mojim imenjekom Vukom. Vuk Aleksandra YouTube. Opa se sprovišao ja, tako ide ovo. Idem spočeti. Ljudi, ajde, eto. Gledajte greške, zapratite ga, pošto stvarno se trudi sa svojom devojkom, jako zanimljiv video. Neće vada gledati greške. Ovo za bloopers. Ajde, pojde. Ovo ostavi za thumbnail. Dobro. Moram ovako. Kako je bilo tandiran. I to je to ljudi, hvala što ste gledali ovaj video. Mi se vidimo u sljedećem videu. A do tada imate ogroman pozdrav od mene i... I od mene veliki pozdrav svim. Ćao! Ljudima koji prate Vicosteina. To je to, mi se vidimo... Ćao! Oooo, najjače. Meni je bilo zanimljivo, ja sam se šalio. Da, brati, meni. Glupo je što se deca boje bez veze, debila toga. Kak' sam Jonathan Galindo? Bra. Znaju je baš, bre. Lijek je pljeskavica u komatoru. Si gledao mi za Pavla Kvrvenića. Strašno. Ju, ja nisam završio video. Vidimo se, ljudi.